Dakle, radi se o iniciranju postupka zbog onoga što sam, dakle, nebrojeno puta isticala da će sigurno biti minimalno povreda etičkog kodeksa sudaca, a to je da se sudac Turudić sastajao sa osobama protiv kojih su bile pokrenute istrage. Sada se to i dogodilo i mislim da je sada svima u ovoj zemlji jasno da se ovakvo imenovanje suca Turudića za glavnog državnog odvjetnika nikada nije smjelo dogoditi. Danas je Andrej Plenković doveo u poziciju doslovno banana države u kojoj vlast običnom većinom za glavnog državnog odvjetnika bira osobe koje se druže s kriminalcima, pa onda i zbog toga krše, vrlo lako moguće krše, etički kodeks suda. To je po meni, ako do sada to nije bilo jasno, to je po meni sada apsolutni razlog da se Sabor raspusti. U tom smislu mi sutra predajemo i potpise i zahtjev za raspuštanjem Sabora, da cijela vlada da ostavku i da idemo na izbore, jer ovo zaista sada više nema smisla. Potpuno je jasno da Andrej Plenković glavom i bradom, zajedno sa svima onima koji su digli ruku za Ivana Turudića, odgovoran za ozbiljno sramoćenje ove zemlje s obzirom na to imenovanje. Zato pozivam još jednom sve građane i građanke da ove subote u 11 sati na Markovom trgu kažemo da je dosta i da idemo na izbore. Ne želimo nikada više imati vladu koja se ruga svima nama, koja se ruga Ustavu, koja se ruga vladavini prava, i nikada više ne želimo biti u poziciji da imamo imenovanje glavnog državnog odvjetnika kojeg bi na isti način izabrala kriminalno podzemlje, kao što ga je izabrala ova većina. Kako teku pripreme? Pripreme idu super, evo moram reći, sve je spremno. Dogovori su zaista išli glatko. Zahvaljujem apsolutno, naravno, svim kolegicama i kolegama iz svih 11 stranaka koji sudjeluju u procesu. Svi su dali maksimalno od sebe i u vrlo kratkom roku, evo, uspjeli smo sve detalje dogovoriti. Očekujemo, naravno, da gromoglasno poručimo da je dosta i da izađemo na izbore. Peglaju se još i zadnji neki tehnički detalji, ali evo, to je otprilike sada to, ja bih rekla. Građani se nisu baš odazvali vašem pozivu za spavanje na Markovom trgu uoči glasanja za Ivana Turudića. Koliko mislite da možete privući građana mimo stranaka? Vladajući kažu zapravo da ono što ćete odraditi autobusima, da je to. Dakle, ovako, kada smo imali akciju zastupnika, to odnosno zastupnica, na Markovom trgu, tada se nije moglo pozivati građane da dođu i da se pridruže na prosvjedu, jer prosvjed na Markovom trgu spontani nije dozvoljen, to nam je isto nasljeđe Andreja Plenkovića, već smo rekli, oni ko u prolazu dođu, donesu nešto i tako dalje, dođu i nisu se smjeli zadržavati. U nekom trenutku se zaista skupilo više ljudi pa smo ih morali i zamoliti da ne, jer se prosvjed na Markovom trgu ne može održavati. Zato smo i imali takozvanu sit-in akciju da skrenemo pozornost na problem. I kao što vidimo, to je itekako urodilo plodom, jer je problem zaista i svijest o tome šta se dogodilo sa imenovanjem Ivana Turudića itekako porasla, pa zbog toga ćemo imati i ovu subotu prosvjed. To što vladajući govore, ja sam rekla, od imenovanja Turudića mene uopće ne zanima. Ne zanima me što govori stranka osuđena za korupciju koja si onda i bira glavnog državnog odvjetnika točno po tim kriterijima. Kako bi radila stranka osuđena za korupciju. Pa naravno da oni žele demoralizirati građane da dođu na prosvjed. Pa to je jasno, jer je to prosvjed protiv njih. To je prosvjed protiv ove vlasti. Ali ne samo protiv ove vlasti. To je prosvjed protiv njihovog modela upravljanja ovom zemljom. Protiv uništavanja institucija i protiv uzimanja dostojanstva građanima kojima se rugaju. Kad im Plenković govori da je vjerojatno Turudić razgovarao s Mamićem o nogometu u autu. Čekajte, pa jel smo mi na to spali, da ćemo to trpiti? Pa neće. Nek zapamti, građani ove zemlje zaista jesu takvi da dugo trpe. Ali kad se pređe crta,
znali su nekoliko puta u povijesti reći sad si prešao crtu i nećeš se više vraćati. Pitajte Karamarka nešto o tome. Evo, spominjete da domovinski pokret imao predsjednicu, kaže mogu se svima osim može boji za SDSS. To su dobro zaključili. Spominjete građane, koliko onda građana bi se trebalo okupiti da smatrate prosvjed uspješnim? Evo ja zaista se nisam dala navuć da licitiram brojevima, jer zbilja ne znam, niti ne znam procijeniti, niti ne mogu procijeniti. Ono što mogu reći je da smo mi sad već treći dan na cesti, dijelimo letke, razgovaramo sa građanima, naši volonteri, dakle na nekoliko punktova u gradu to rade i da je odgovor zaista jako dobar. Znači prvo, većina građana već zna za prosvjed, da? Isto tako velika većina se izjasnila da će doći. Naravno da znamo da neće svi doći koji se tako izjasne, ali isto tako po onome što je odgovor građana na ulici, što je odgovor građana na kraju krajeva i na nekim anketama, na nekim portalima, možemo očekivati jako uspješan prosvjed. Zašto niste išli na veći prostor? Zašto niste onda išli na veći prostor? Zato što smo odabrali Markov trg kao mjesto gdje se donose odluke. To je tako jasno. Dakle, jasno je protiv koga je usmjeren prosvjed, jasno je gdje se donijela ta odluka između vlade i između sabora i tako smo odlučili. Pa jesmo, ali Markov trg nije samo Markov trg, dakle očekujemo naravno da će se popuniti i osigurat ćemo i tehnički, dakle da se čuje i u Ćirilometodskoj i na Katarininom trgu. Je li vam ovo svojevrsna 10 roba za predizbore, da vidite koliko će vam ljudi? Ne, ne bi to tako rekla. Dakle, nama od početka, dakle, cilj bio da osiguramo infrastrukturu ljudima da taj bijes pokažu, ali sigurno nam jest važno da i ovaj prosvjed da jasnu poruku da su promjene moguće ako izađemo na izbore. Da je to taj mali korak koji treba napraviti, spustiti se do biračkog mjesta i da ova zaista tragedija nekada sa natruhama zbilja crnog humora, ja bih rekla, završi. I da to može završiti. Dakle, na sam dan izbora. Da, mobilizacijski potencijal nam je sigurno važan ovog prosvjeda.